Pozdrav ekipica sa Zagrebačkih fontana. Da li znate što se ove nedjelje 3.9. sa početkom u 9 sati ovdje događa? Zagrebačka milja, utrka na 1609 metara. Možete se prijaviti na solo milju ili duo milju, ali obavezna je kombinacija muško-ženski par. Ili na dječju mini milju ako imate doma klinčabiju. Jedna milja su nam 2 kruga okolo fontana, tako da probajte to utrenirati do nedjelje. Da se ne bi zabunili na startu, nemate brige, starta se kronometarski, tako da svaki trkač starta nakon 10 sekundi. I onda na vašu žalost, na našu sreću, ne znamo pobjednika skroz do samog kraja. Tako da ako želite ovaj vikend provesti u natjecateljskom sportskom duhu, vidimo se u nedjelju 3.9. u 9 sati na startu kod Zagrebačkih fontana na Zagrebačkoj milji. Ekipa, lijepi pozdrav svima i vidimo se. Bok!